Poštovani gospodine predsjedniče, poštovane kolegice i kolege, nije uobičajeno da u ime kluba govorim sa bilo kojim autobiografskim momentom, ali ću ovo jutro s tim početi. 2. maja 95. godine, dakle drugi dan nakon Bljeska, sam prvi put u životu otišao u Jasenovac. Sve što sam završio od škola, kako se to u narodu kaže, završio sam u Republici Hrvatskoj. I ni u jednom od tih škola, osnovne, srednje škole, fakulteta, postdiplomskog i doktorskog studija, nije me niko učio da ikoga mrzim. Nisam čuo ni jednu lekciju ili poduku od jednoga nastavnika u kojem bi bilo koja etnička grupa ili vjerska grupa trebala biti predmet mržnje. I nijedan puta kroz nijedan od taj sistem školovanja niko nije došao i kazao: svake godine ćete od sada odlaziti u Jasenovac da vidite kakav se zločin tamo dogodio. Dakle, prvi put, znao sam za Jasenovac, ali prvi put sam otišao 2. maja 95. Ni tada, ni danas ne živim ni sa trunkom mržnje, ali živim u zemlji mržnje i nasilja, motiviranoga etničkom mržnjom i motiviranoga etničkim nasiljem. I kad još tome čujem da je jedna osnovna škola u Zagrebu izrekla opomenu pred isključenje nastavniku, predsjedniku Mense, dakle među najinteligentnijim građanima ove zemlje, po mjerilima kako ih psiholozi objektivno mjere, opomenu, odnosno ukor pred otkaz zbog toga što je na svom postu na Facebooku napisao nešto o čemu bismo svi trebali razmišljati. A što je to što slušaju svi osmaši kad odlaze u Vukovar svake godine kao obavezno? Što je to što slušaju? Slušaju, na primjer, da jedan od zastupnika koji je sjedio u ovom saboru i predsjednik stranke, prije nego što sam ja postao, jedne parlamentarne stranke, kojega nikad niko nije osudio i nijedna institucija nije pokrenula nijedan kazneni postupak, netko tamo, držeći predavanja učenicima 8. razreda, govori da je Vojislav Stanimirović ratni zločinac. Ako je on, kolegice i kolege, od danas slobodno smatrajte i mene. Koliko on, toliko sam i ja. I pozivam DORH da čuje što sam rekao. Ja sam ratni zločinac koji se borim protiv mržnje i protiv rata već 30 godina. I borit ću se. I bit ću u klubu takvih zločinaca. I onda se čudimo što djeca, mladi svijet obezglavljeni, čemu doprinosi nemali broj ovdje ljudi u ovom saboru, isto svojim porukama mržnje prema svojim kolegama drugačijih političkih uvjerenja ili drugačije etničke pripadnosti. Čudimo se što ta djeca posežu za nasiljem. I krivimo njih, ali nisu krivi oni. Krivi smo mi. Krivi su oni koji su na mjestu predsjednika Republike i slušaju kako se viče ubij, ubij Srbina i kažu nismo čuli. Ili oni koji kažu da je pjevanje za dom spremni
stanovitog pjevača na njegovim koncertima domoljubljem. A njegov menadžer mene proglašava četnikom. Ja ću mu reći, ne, nisam ja četnik. Ja spadam hvala vam u klub onih koji su ratni zločinci zato kolega što se Pupovac, godinama bore za mir, bore za toleranciju i protiv mržnje. Hvala vam lijepo. Hvala i vama, gospodine.